qui. Emisija za studente. Lijep pozdrav svim slušateljima Unidu radija i gledateljima Unidu televizije u još jednom kolokviju kojeg tonski ostvaruje Alen Roki, a uređuje vodi Bruna Papić. S nama je danas u studiju student odjela za ekonomiju i poslovnu ekonomiju te studentski pravobranitelj Blaž Bulum. Blaž, dobar ti dan i dobrodošao. Dobar dan, lijep pozdrav svim slušateljima Unidu radija i gledateljima Unidu TV-a. Ti si od ove akademske godine studentski pravobranitelj. Zašto si uopće prihvatio tu funkciju, zbog čega ti se ona sviđa? Pa prije nego što sam postao studentski pravobranitelj, bio sam član studentskog zbora, odnosno član predsjedništva, što po ovoj funkciji također jesam. A studentski pravobranitelj sam postao iz nekog razloga da se pokušam malo odmaknuti od studentskog zbora, ali usput ostane još na usluzi studentima, to je za radi ono što mi najbolje ide, ono lagano prepiranje i rješavanje problema. Na koji način si ti zapravo izabran i predložen? Znamo da studentski pravobranitelj ne mora nužno biti dio skupštine studentskog zbora. Pa da, to je jedna lijepa stvar da ste vi potpuno neovisni o vašim prethodnim glasačima pod navodnike. Tako da studentskog pravobranitelja predlaže predsjednik studentskog zbora, a potvrđuje ga skupština. A po kojim kriterijima si ti predložen za studentskog pravobranitelja? Pa studentski pravobranitelj inače treba biti osoba koja je upoznata najprije sa zakonima, pravilnicima, a ima nekog mota kad po navodnike treba da se raspravi nešto, zna to raspraviti. Pa budući da smo ja i kolega Čebo najviše upućeni u to sve, a on je sa ove moje sadašnje funkcije prešao na funkciju predsjednika studentskog zbora, bilo je nekako logično da ja preuzmem tu funkciju. Što sve studentski pravobranitelj radi? Znamo da nam sama riječ kaže da on brani prava studenata, ali što bi to točno značilo? Vidiš, ti sad sažela sve što sam ja imao reći, ona je sažela u jednu rečenicu, ali nema veze. Znači, studentski pravobranitelj prima pritužbe studenata i pokušava je rješavati. Ukoliko postoji neka razmjerca između pojednog profesora i studenata, onda je na meni da ja tu budem kod neke arbitra, da probam riješiti taj problem. Također, moje je da pokušam predlagati nove pravilnike i ostale akte kojima bi se unaprijedile la prava studenata, te ukoliko dođe do disciplinskog postupka, onda sam ja taj koji njih zastupa, ali tu je uvijek važno naglasiti da ja imam svoje ovlasti unutar akademske zajednice, to je sveučilište u Dubrovniku, dok ukoliko to ode na opći sud ili ostale instance u Republici Hrvatskoj, tu moja nadležnost prestaje. Kolika onda odgovornost leži na tebi ukoliko se primjerice neki student žali na jednog profesora? Kako se to odražava na tebe? To ovako, budući sad ako ćemo ići poštovati se ono kako na papiru piše, neovisno ako ćemo mi razlučiti moju funkciju od onoga gdje sam ja student i sve ostalo, to bi trebalo biti sve čisto, bez ikakvih problema rješeno. No, međutim, uvijek je bolje kad je student, to je pravobranitelj, student nekih viših godina, malo znači ne prva, druga, nego već ovako treća, četvrta, peta, budući da je dosta upoznata profesorima. Pa onda kad se vi upoznate sa profesorima, onda vi znate način na koji oni funkcioniraju i onda ćete puno lakše rješavati određene probleme nego da se dođete onako nadobudni prve godine, ko ti je ko ja, i onda upadnete i vi zajedno s tim probleme, a kad vi upadnete u probleme, onda je pitanje kako će vas braniti. To je tako da po tom pitanju. Na što su se studenti najviše žalili do sada studentskom pravobranitelju? Pa, zahvaljujući tome što sam malo se učilište, studenti se ne žale previše, to jest ne žale se skoro nikako. Najveći problem naših studenata je neinformiranost. Znači, oni, velika većina njih nema pojma ni koliko ima rokova u godini, pa onda tu nastaju problemi oko upisa ocjena, pa onda imamo određene slučajeve kad dođu do 6., 7., 8. izlaska pa su oni uvjereni da su oni to dovoljno dobro naučili, da njih profesor ne pušta ili da nemam pojma, pušta studente na ECPC-5 metodu i tako. I onda, uglavnom takve slučaje imamo za rješavati, povijest učilišta možda je bio eventualno 1-2 slučaja što su bilo nešto zbiljnije, ali ovo ostalo se više manje zbog neke neinformiranosti. Pa evo, postoji jedan slučaj koji je star, ali zapravo još uvijek aktualan, jednog studenta bivšeg iz jedne malo davnije prošlosti sveučilišta sa pomorskog odjela koji se žalio na određenog profesora i to još uvijek traje, koliko smo mi svi shvatili. Da, tu ja nisam ovlašten da nešto previše govorim, a sve što vam tu mogu reći po tom pitanju je da je
taj student digao to sve na jednu višu instancu, što je Upravni sud u Splitu, te je se učilište s njim trenutno u sporu koji još uvijek nije okončan, tako do okončanja tog spora ne znamo apsolutno ništa. Još jedan malo nama bliži i poznatiji slučaj je iz prošle akademske godine, a tiče se prijavljivanja projekata i kolege sa odjela za komunikologiju Davora Novevskog sa neisplaćivanjem određenih dijelova projekta zapravo koji je prošao. Je li se on u tom slučaju mogao tužiti studentskom pravobranitelju? Ovako, kolega Davor tako je bio, nakon što je bio malo isfrustriran sa komunikacijom sa bivšim predsjednikom studentskog zbora, on je bio dao jednu objavu na Facebook i bio je poslao u sve novine, no međutim to se na kraju krajeva objavilo samo na jednom portalu, čini mi se Dalmacija News, budući da su svi ostali malo ozbiljni pa su zvali nas da prvo provjere što je tu bilo. I sada šta je tu pozadina cijele priče? Pozadina cijele priče je da ljudi trebaju shvatiti kad rade sa sveučilištem da je sveučilište javna ustanova. Svaka javna ustanova podliježe javnoj nabavi, a javna nabava je u državi nešto kao sveto pismo. Znači, ne usudi ga se niko dirati i jako se teško mijenja. Isto tako se učilište na početku svake godine donosi plan izdavalaštva. Znači, koje će se knjige izdati, a budući da je kolega u trećem mjesecu tek dobio te pare, znači u trećem mjesecu je potpisan ugovor s njim, to se moralo prvo odobri na senatu, pa se na osnovu tog odobrenja trebalo negdje u petom ili šestom mjesecu tek uvrsti u plan izdavanja i onda je to trebalo biti tiskano. No međutim, kolega naravno nije imao tog strpljenja, a ni bivši predsjednik mu nije nešto bajno objasnio cijeli taj postupak, tako da je onda to bilo malo eskaliralo, te on nije imao strpljenja čekati dalje tako kako ide i mi smo njemu rekli da ćemo mi možda probati to nekako na drugačiji način, vidi može li se, no međutim on je do tog trenutka kada je izbacio taj post na Facebook bio toliko ogorčen da on više nije htio surađivati sa studentskim zborom, iako smo ga ja i kolega Čevo bili zvali i pokušavali s njim riješiti taj problem, on je sebi bio zacrtao da je to gotova priča i da tu više nemamo šta pričati, da je to po njemu gotovo. U tom pitanju tu je opet problem što sam govorio, najveći je bio neinformiranost. To je najveći problem u cijeloj toj priči bio, a sve ostalo se moglo riješiti samo da je bilo malo više dovoljno. Kako onda pokušava studentski zbor informirati svoje studente? Pa studentski zbor, prva stvar, ima Facebook stranicu. Druga stvar, što sam i rekao i u svakoj emisiji koju je dođen, da iko ima ikakvu inicijativu, da nešto žele odraditi, da imaju bilo kakvu ideju, da se mogu obratiti uvijek studentskom zboru i da će njima, ukoliko to ima ikakve veze sa zdravom pameću, sve biti uslišano. I to je uvijek tako bilo i uvijek imaju otvorenu Facebook stranicu studentskog zbora gdje mogu poslati na messenger poruku. Petro ljudi ima šta drži tu stranicu, neko će i odgovoriti uvijek. Imaju moj mail, imaju mail od predsjednika. Sve je to podložno, a imaju, svi znaju i tko smo mi i što smo mi, imaju nas sve i na Facebooku i na Instagramu. Jedno na Twitteru nismo eventualno. Kako ko? Tako, po tom pitanju ja stvarno ne znam što više treba uraditi da se njima približi. Mi smo probali to i kad je bio na info dan. Pa je bilo, čak je bio dobar odaziv, ja sam kontao da neće biti toliko ljudi. Čak je bilo 50 ljudi pa su došli pa su nešto poslušali i onda oni koji su došli su shvatili da su po pitanju nečega u krivu. Oni su shvatili da mi ne možemo sad izgraditi novu menzu i otvoriti novu menzu. Oni su shvatili da mi ne možemo uzeti sad cigle i početi ziđati studentski dom. Oni su sve to shvatili da je to sve trumno. A to nam jedino i prostaje na kraju svega. Pa evo sada, koliko sam ja upoznat, otvorile su se nove ponude, samo je problem što je u godinu dana gradnja studentskog doma poskupila za jedna 10-12 milijuna kuna, ali dobro, da ćemo i taj novac, nije problem, riješe se valjda. Ove godine ja se iskreno nadam da više neću morati lagati ljude da će se početi graditi studentski dom, neko da će se stvarno početi graditi. Blaž, u prvom bloku smo prošli zapravo sve funkcije studentskog pravobranitelja i neke najčešće studentske probleme. Ne bih to sad nazvala problemom, ali evo nešto što malo muči studente, bar ove sa mog odjela što sam čula, su ankete koje se provode na kraju svakog semestra u kojima se evaluiraju profesori i izvedba nastave. Sve zapravo njih zanima gdje se mogu pronaći ti rezultati i kako oni mogu vidjeti to. Ovako, to smo na predzadnjem senatu, čini mi se, ili zadnjem senatu, bili mi uputili pitanje cjelokupnoj skupštini i rektoru
I došli smo do zaključka da trenutno, budući da prelazimo još uvijek na ove internetske ankete, da još uvijek nismo u mogućnosti vidjeti sve te rezultate za pojedinačne profesore i to, već da mi, studentski zbor, to jest predstavnici odjela, dobiju na uvid cjelokupne rezultate. Znači dobijemo na uvid koliko je ekonomija, na primjer, ukupnu ocjenu dobila kad se sve zbroji i oduzme, koliko je bilo ljudi što su bili više od 70%, manje od 70% na nastavi i tako. Znači mi sve te ukupne rezultate vidimo, dok još uvijek ne možemo za pojedine profesore vidjeti te rezultate i komentare koji su bili na njegov rad, ali budući da se sad radi novi program, to ćemo probati uskladiti tako da se i nama da pristup s tim informacijama. Sad ćemo se malo dotaknuti studentskih projekata za čiju je prijavu rok već prošao. Neki su projekti već stigli na mail studentskog zbora. Koliko ih je li se popunila kvota zapravo i što ti misliš o kvaliteti samih projekata? Pa što se tiče studentskih projekata, to je svake godine jedna tista priča, samo što smo ove godine išli uljepšati tu priču, pa smo mi sa 100.000 kuna brili predvidjeli 130. Ove godine je pristiglo manje projekata nego prošle godine, ove godine ih je samo 12. Dobra je stvar to što je svaki odjel zastupljen u skoro podjednakoj mjeri. A što se tiče kvalitete projekata, imamo jedan projekt što bi ja stvarno nazvao da je neka novina, gdje studentica sa ekonomije želi imati projekt Lampioni dobrih želja, gdje bi ona napravila u suradnji s nama nekakav humanitarni projekt povodom 15 godina sveučilišta, gdje bi mi prihod od prodaje dali udruzi djece sa cerebralnom paralizom. A ostali projekti su više manje nešto na temu koji do sadašnjih godina, neki izleti gdje oni idu vidjeti neke stvari, naučiti nešto novo, a malo se izabrati. Jedan od projekata studentskog zbora, zapravo praktički skoro u cijelosti tvoj projekt, su Jadranske sveučilišne igre. Ove godine se održavaju 16. ožujka na bazenu u Gružu i to će biti međunarodne sveučilišne Jadranske igre. Kako teku pripreme za to? Pa pripreme teku studentski. Najbolje je reći tako studentski. Znači, nije pomalo, nego koliko god se ja išao sekirat, nervirat bez toga, to će uvijek teći jednim lijepim, laganim tempo da nećemo znati previše stvari dok ne dođe onaj zadnji čas. Aha, jer kad znači radite sa studentima, ne morate biti sigurni znači, oči ili neći. Znači držiš nas u neizvjesnosti sve. Drži ni samog sebe u neizvjesnosti. Tako da sve ćemo vidjeti kad dođe vrijeme za to, a do tada. Evo, za sve one koji možda nisu prisustvovali prošle godine na Jadranskim igrama i koji nisu upoznati sa samim konceptom igara, kako to izgleda? Koliko ima ekipa? Pa, prošle godine je bilo 7 ekipa. Koncept inače kaže da bi trebalo biti 6 ili 8 ekipa, ali eto, mi smo se prošle godine zaustavili na 7, budući da nismo nijednu ekipu htjeli izbaciti. I prošle godine su oni igrali u 5 igara. Dok ove godine smo izabrali koncept koji je 6 ekipa, 6 igara. Upravo iz tog razloga što imate jednu više igru, pa je onda malo dinamičnije to sve zagledati i zabavnije je onako. Jer cijeli koncept jedanskih igara nije toliko da budu to natjecateljske igre, već je koncept taj da oni dođu tamo, dobro se zabave, a da i publiku nasmiju. Znači zapravo kad vi imate leteći vaterpolo, vi očekujete, ne kad će oni zabiti gol toliko, nego kad će se neko raspiti. Znači kad ćete se vi lijepo nasmijeti. Koncept znači cijeli tih igara je zabava i to je ono po čemu smo mi, kad smo krećali u taj projekt prošle godine, htjeli razlikovati njih od svega ostalog što druga sveučilišta imaju. Oni svi imaju sportska natjecanja i ostalo sve kako ide, ali mi smo htjeli nešto sa sportska na koje mi šaljemo naše studente, mi smo htjeli malo i zabave uvesti u cijeli taj koncept i onda smo odlučili napraviti Jadranske igre. I ove godine ćemo ih pokušati dignuti malo veći nivo, da bude to malo ljepše, malo bolje, zabavnije. A vidjet ćemo na što će to sve izaći. Evo, kad smo već kod sportskih natjecanja na koja šaljemo naše studente, u srpnju ove godine se održavaju Europske sveučilišne igre u Portugalu u Coimbri, za koje su predviđeni naši tenisači i džudaši koji su prošle akademske godine bili studentski prvaci Hrvatske. Za odlazak i samo natjecanje u Coimbri, za participaciju za 2 tenisača, 3 džudaša i 1 voditelja, potrebno je čak 40.000 kuna. Studentski sport je od studentskog zbora dobio 70.000 kuna, ali kako se sada tih 40.000 kuna može dobiti samo za Europske sveučilišne igre? Što tu studentski zbor još može napraviti?
sada tu postoji više načina kako što i gdje. Znači, da su bili malo ažurniji, mogli su kao prvo prijaviti na studentske projekte i tu bi automatski mogli skurati 20.000 kuna za to. I onda bi bilo puno lakše nakupiti još 20.000 kuna nego 40 odjedno. Ali vidit ćemo je li ima mjesta kad nakon što igre prođu, tada ćemo morati naravno raditi rebalans proračuna budući da smo u prva tri mjeseca imamo sve velike stavke. Znači imamo projekte koji su 130.000 kuna, ja ne vjerujem da ćemo mi se dodijeliti. Imamo jadranske igre za koje je predviđeno 92.000 kuna, ja ne vjerujem da ću ja to uspjeti sve proknjižiti i potrošiti. I također imamo i stavku izvanredni projekti 20.000 kuna i sve to, tako da nakon rebalansa ćemo vidjeti imali u studentskom zboru više ikakvih mogućnosti da to odraditi, ali tu također ja mislim da bi se mogli naći i sponzori u vidu turističke zajednice ili grada Dubrovnika ili tako nekih javnih institucija, za županije čak, samo što bi to trebalo s njima sjeti za sto lijepo vidjeti imali novca za to, budući da ove godine je grad Dubrovnik zajedno sa turističkom zajednicom i jedan od glavnih pokrovitelja sveučilišnih jadranskih igara. Tako da ja se mislim da ne bi tu trebalo biti neki veliki problema oko nalaženja sredstava, sve dok oni imaju volje uzeti telefon i birati sve brojeve u imeniku po redu i biti lijepo naporni, uporni i onda će doći do svoga zadanoga cilja. Isto kao što ja svaki dan kad su pitanju igre moram zvati 25 brojeva i prepravati se s ljudima da bi dobio ono što hoću. Ali to je život. Da, posebice ovaj studentski život. Blaže, evo za kraj jedno pitanje. Studentski zbor planira suradnju sa Dubrovačkim ljetnim igrama i to već od ovog ljeta. Tu su se spominjali nekakvi studentski popusti za određene ulaznice, za neke predstave, koncerte i slično. Misliš li da će studenti biti dovoljno zainteresirani obzirom da je čak i mali broj studenata koji ostaju u Dubrovniku preko ljeta? Pa zapravo po anketi nije ni toliko malo broj studenata, čak od ankete što se popunjali, čak njih 75-80% ostaje u Dubrovniku kroz cijelu godinu, bilo da radi sezonu ili žive tu. I po tom pitanju on njih dosta ostaje i ja ne znam sad hoće li oni biti toliko zainteresirani, ali mi ne možemo ni znati kolika će zainteresiranost biti dok i mi nešto ne omogućimo. Da. A sa ljetnim igrama smo do sada postigli neki načelni dogovor da će oni znači stanovnici Dubrovačko-neretvanske županije imaju 30% popusta na sve ulaznice Dubrovačkih ljetnih igara. Taj paket se širi na sve studente, znači studenti imaju minus 30% na sve bez obzira ulaznice, na prebivalište. Bez obzira na prebivalište, samo uz predočenu iksicu. Dok ćemo još napraviti 3-4 predstave koncerta, zavisno što vidimo što je najviše odgovara studentima u programu Dubrovačkih ljetnih igara, ćemo napraviti da imamo promotivni paket od, na primjer, 100 ulaznica po 100 kuna. Blaže, hvala ti na ovom razgovoru, hvala što si gostovao na Unidu radiju. Želimo ti naravno puno sreće i uspjeha u tvom radu, u studentskom zboru, ali i na fakultetu. Zahvaljujem. Dragi slušatelji, bio je to studentski pravobranitelj i student odjela za ekonomiju i poslovnu ekonomiju Blaž Bulun. A vi ste slušali još jedan kolokvij kojeg je tonski ostvario Alen Roki, a uredila i vodila Bruna Papić. Snimateljica Unidu TV-a bila je Rea Sarić. Ostanite i dalje uz Unidu Radio 97.5.